Na današnjoj hitnoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odbijena je izmjena poslovnika, što je bila i jedina tačka dnevnog reda. Tačnije, odbijena je inicijativa predsjedavajućeg Doma naroda Kemala Ademovića da se prijedlog bez mišljenja Ustavno-pravne komisije ne može naći na dnevnom redu sjednice ovog tijela. Hitne izmjene poslovnika o radu Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine predložio je predsjedavajući doma Kemal Ademović. Cilj je bio onemogućiti predlaganje neustavnih zakona. Sjednica je završena na način da je prihvaćen hitni postupak, ali su glasovima Kluba Srpskog naroda i većinom glasova Kluba Hrvatskog naroda izmjene poslovnika odbijene. Tokom rasprave o dnevnom redu delegat SDS-a Želimir Nešković ustvrdio je da hitna sjednica nije sazvana na osnovu poslovnika o radu ovog doma. Hitnu proceduru ne može imati ni jedan drugi akt osim zakona. Ova sjednica nije ni trebalo da se sazove, ali ako već hoćete da idete u pravcu izmjene poslovnika o radu, ja ne vidim nikakav problem u tom smislu i zašto to ne tražite na redovnoj sjednici. Naravno, redovnoj sjednici ovog doma, koja bi uslijedila poslije redovne 14. sjednice koja još nije završena. Ademović je odgovorio Neškoviću da je hitnost u skladu sa poslovnikom, te da je sjednica 18. marta prekinuta zbog toga što je prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH, za koji smatra da je neustavan, uvršten u dnevni red. Ja sam tada u mikrofon rekao da ću pokrenuti izmjene i dopune poslovnika kako bi se prevazišla ovakva situacija da se neustavni zakoni mogu stavljati u proceduru. Ademović je predložio da se poslovnikom odredi da prijedlog bilo kojeg zakona ili odluke prije stavljanja na dnevni red mora biti usaglašen na Ustavno-pravnoj komisiji. Tokom rasprave zamjenik predsjedavajućeg Dragan Čović najavio je da će Klub Hrvata glasati protiv prijedloga izmjena poslovnika. Sred mandata, nakon godinu i pol dana, i ne vidim nekog velikog smisla ovo sve mijenjati, jer ako bi mijenjalo, da bi trebalo promijeniti još stotine stvari. Nažalost, mi imamo 2,5 mjeseca blokadu ovog doma. I o tom šutimo. Predsjedavajući kluba Bošnjačkog naroda Šefik Džaferović rekao je da će ovaj klub podržati izmjene poslovnika kojima se, kazao je, rješava situacija u koju je Dom naroda doveden predlaganjem očigledno neustavnog zakona o Ustavnom sudu BiH na prethodnoj sjednici ovog doma. Naš odlazak sa prošle sjednice nije blokada Doma naroda Parlamentarne skupštine, nego pokušaj da se spriječi udar na Bosnu i Hercegovinu, jer smatram da zastupnici nemaju pravo na sve moguće teme koje se rode u njihovoj glavi da ih stavljaju na dnevni red. Postoje pravila. A prvo pravilo je poštivanje Ustava Bosne i Hercegovine. Prijedlog izmjene poslovnika po hitnoj proceduri predstavlja smokvin list da pokrije sramotu i štetu koju je Bošnjački klub proizveo blokadom rada Doma naroda. Špiričev stranački kolega Radovan Kovačević rekao je da su svjesni da Neškovićev zakon o Ustavnom sudu BiH ne bi prošao, te da BiH neće imati budućnosti bez zakona o Ustavnom sudu. Također je dodao da neće zaboraviti da je Čović rekao da će Klub Hrvata glasati protiv. U Bosni i Hercegovini će odluke o građanima i narodima donositi ili državljani Republike Srpske Federacije Bosne i Hercegovine ili Bosne i Hercegovine neće ni biti. Podsjetimo, Ademović je kao povod za sazivanje hitne sjednice i promjenu poslovnika naveo posljednju sjednicu održanu 18. marta, koja je prekinuta. Na toj sjednici je Nešković predložio zakon o Ustavnom sudu BiH, a taj prijedlog nije razmatran na parlamentarnim komisijama.